Obožavamo hrvatske priče, a svaki kutak lijepe naše krije nevjerojatne proizvođače koji stvaraju fantastične delicije. Ovo je priča o Sana delikatesama koji osim što pružaju savršeno fine delicije, dali su nam priliku da se malo educiramo. Na primjer, saznali smo da je upravo danas svjetski dan humusa. Saznajmo više. Humus je namaz od slanutka i sezama uz dodatak začina i vjerojatno je najbolji namaz koji je izumilo čovječanstvo. Ovo tisućljetno jelo Mediterana i Bliskog istoka obožavaju ljudi diljem svijeta zbog njegove punoće okusa, iznimne mazivosti, ali i izvrsnih nutritivnih vrijednosti. Humus je odmah spreman za jelo kao samostalni obrok ili prilog. Jede se u svako doba dana i u svim prilikama. Pod motom Uživaj zdravo, brand Sana donosi zdrave delikatese koje spajaju kuhinje iz svih krajeva svijeta. Nastavila bih ja čakulati s vama, ali znate što? Pa degustacije me čekaju. Vidimo se opet.